nema li boljeg motiva nego igrati u ovakvoj dvorani i pred ovakvim navijačima. Bilan ide do kraja, lukavo na drugi obruč i lijep početak za Miru Bilana. S njega Marcus Williams, Marijanović pokraj Bilana. Bilan ima brzinu u odnosu na Marijanovića, ali ipak Marijanović ima preduge ruke da bi tu se moglo napraviti nešto prostora i Jaka Blažić završava ovaj kontranapad. Eto, to je taj zadatak u 2 minute 7-0, Bilan je potpuno sam, šteta, Žganec u ruke i Žganec dva skoka u napadu. Babić, i Babić sada pogađa, je li trica ili nije, nisam. Ukić. Babić pa Ukić, potpuno sam, krasna asistencija i Žganec to rješava. Mogao se odlučiti i na tricu, ali ovo je sigurnija varijanta, vrlo, vrlo lijepo izi. Teška lopta za Jenkinsa. I sa ovim brzim dodavanjima otvara se dobra pozicija za šut. Bilan. Potpuno sam Zupčić, Bilan je uspio uzeti napadački skok, pa Pilepić i Pilepić iz teške situacije. Pokušava Cedevita promjenom obrane, ali puta su promašili brzo domaćini Ukić. Ovo je pozicija za Pilepića i to je ono što se traži od Frana Pilepića. U posljednje vrijeme nema Mazalina. Williams i to nisu dobre vijesti. Prvi koševi Markusa Williamsa u ovoj finalnoj seriji, jučer je ostao na nuli, do sada je bio na nuli u drugoj utakmici, ali uzvraća Roko Leni Ukić. Dobre vijesti za Cedevitu da su se spustili ispod 10 razlike. Williamsa. I Bilan, ovo su bitni koševi. Odlična obrana, ali kako je sada prošla ta lopta, ne znam da gdje u pravo taj poticaj da se Cedevita ponovno vrati, da priprijeti. Ukić, Barač, i još jednom za tricu Barač, i još jednom pogađa Barač. I to je možda da u četvrtu četvrtinu uđemo sa okruglih 10 razlike, ili ako bude trica možda 9. Može, sjajno, zakucavanje Ivana Ramljaka. I 58-48. Ponovno tračak optimizma. Još 7 sekundi, Ukić postavio iza sebe Blažića i bravo za Roka Ukića. Cedevita je na 5 razlike. Još jednoj trici, Gordić pod pritiskom. Prošao je Babić i sada ide do kraja Babić. Bravo za Luku Babića. Barač uspio je nadmudriti Marijanovića i vrlo lijep potez Stanka Barača. Nego jučer. Marijanović protiv Barača i Marijanović sada to rješava. Vraća se Crvena zvezda, vraća za Ukića. Babić, još 4 sekunde za napad, 3. Babić si je sam mora otvarati prostor za šut i nevjerojatno što je sada pogodio Luka Babić.